Dragi učenici, hajdemo ponoviti što smo to naučili o živoj i neživoj prirodi. Promotrite ovu fotografiju. Tko se na njoj nalazi? Što oni rade? Recite mi, što, odnosno tko od ovoga pripada živoj prirodi, a tko neživoj? Sada kada smo to ponovili, možete otvoriti svoje udžbenike iz prirode na 90. stranici. Danas ćemo učiti o redu u prirodi. Promotrite ovaj crtež. Tko se na njemu nalazi? Što oni rade? Gdje se nalaze? Ovo su dječak i djevojčica koji su na izletu u prirodi. Gdje je to točno u prirodi? Kako su oni odjeveni? Zašto nose laganu odjeću i obuću? Pogledajte, priroda je sve što nas okružuje, a nije nastalo radom ljudi. Biljke, životinje i ljudi dio su prirode. U prirodi razlikujemo različite pojave, kišu, snijeg, vjetar i tako dalje. Živa bića prilagođavaju se prirodi. A sada promotrite tko to sve čini prirodu. To su ljudi, biljke, životinje i prirodne pojave, baš kao što smo rekli. Vi ćete u kružić pokraj slike koja prikazuje ono što je živo, obojat ćete ga zelenom bojom. Sada možete otvoriti svoje bilježnice i u njih zapisati naslov Red u prirodi. Ispod toga zapisat ćete tko sve čini prirodu, ljudi, životinje, biljke i prirodne pojave. Sada kada ste to napravili, možete otvoriti svoje radne bilježnice na 84., 85. i 86. stranici. U prvom zadatku promotrit ćete slike biljaka, životinja i pojava koje vam se nalaze na kraju radne bilježnice u prilogu 12. Razvrstat ćete slike u ove stupce, a stupci su biljke, životinje i pojave. U drugom zadatku nacrtane su nam dvije pojave u prirodi, to su kiša i snijeg. Vaš je zadatak nacrtati kako se vi prilagođavate navedenim pojavama. U trećem zadatku ćete navesti po čemu se ljudi i biljke razlikuju, odnosno koje su osobine biljaka, a koje osobine ljudi, te njihove zajedničke osobine. Neka ti u tome pomognu tvoji roditelji, braća ili sestre. I četvrti zadatak u kojem trebaš promotriti slike i napisati kako se dječak i djevojčica odnose prema biljkama i životinjama u prirodi, odnosno što bi im ti savjetovala. Peti zadatak na 86. stranici ne moraš riješiti.